kad smo u obrani. Prvo se skupiti, prvo popunimo prvu liniju i onda izlazite van. Nemojte da slučajno kad smo u igraču manje da ste bijela kapica do bijele, da smo jedan do drugoga. Morate se lijepo rasporediti okolo. Trener sam mlađih kategorija u vaterpolo klubu Siscia iz Siska. Vodim kategorije od 96. godišta na mlađe. U tom dobnom uzrastu trenera imamo oko 70-ak klinaca, od toga su čak i 3 djevojčice koji se također natječu s njima. Natječemo se u podskupini Zagreb. Tu nastupaju klubovi kao što su Mladost, to je najtrofejniji hrvatski klub, osim Mladosti tu su još Primorje, ZPK, Zagreb, Osijek i mi. Ove godine smo se natjecali u prvenstvu Hrvatske. Također smo, polučili smo vrlo dobre rezultate s obzirom na to da su klinci tek počeli trenirati u 9. mjesecu, većina od njih. Osim u toj dobnoj kategoriji imamo i 2000. godište, to su Nade. To su kategorija Nade, to su najmlađi, oni su predstavljaju našu budućnost i na njima ćemo temeljiti razvoj kluba. Plan nam je sada krajem 6. mjeseca otići na turnir na Lošinj gdje će nastupati 8 ekipa, od toga će biti neke ekipe iz Italije. Ja sam Dunja Bobić, članica vaterpolskog kluba Siscia. Treniram već par mjeseci. Nakon što sam prestala plivati, odlučila sam krenuti s vaterpolom i igram krilo, zato jer brzo plivam. Super je zato što samo su 2 cure u klubu, ali dečki su super i ne tuku se i dobri su, sve je dobro. Ja sam Deni, dolazim iz vaterpolo kluba Siscia i većinom igram krilo ili vanjsku poziciju i treniram već godinu dana, prije toga sam se bavio plivanjem. Brzo postavi 4-2. Vas dvoje u bijeloj ekipi, vi se dogovorite, Šimune ti si na vanjskom, Rija ti si na krilu. Centri uvijek na igraču više idete na prvu stativu. Je li jasno? Zovem se Pavo Čobanov. U klubu sam 1 godinu. Imam 11 godina. Najviše se veselim što ćemo sada ići u Mali Lošinj i onda u vaterpolo kamp. I volim trenirati. Dobar dan, lijepo pozdravljam gledatelje Kronike 44 i Siska TV. Moje ime je Igor Kraguljac. Ja sam sportski direktor športskog vaterpolo kluba Siscia i trener seniorske ekipe. Sad ću malo reći o povijesti kluba. Znači, vaterpolo klub Siscia je osnovan 1994. godine. Nastupamo redovito u prvenstvima i kup natjecanjima za mlađe kategorije od 1996. godine i jednim prirodnim ciklusom, 2 olimpijska ciklusa smo godišnja naše prve generacije. Nastupamo 2002. u drugoj hrvatskoj ligi. Nakon 5 godina druge lige ulazimo u prvu B, jedinstvenu hrvatsku vaterpolo ligu, koji je za jedan tako mladi klub veliki rezultat, jer ta liga se igra na razini cijele Hrvatske, znači od Dubrovnika, Makarske, Splita, Zadra, znači imamo tu i Opatiju, Rovinj, Zagreb, Osijek, Sisak, jel? Znači što možemo reći da stvarno možemo biti ponosni na taj napredak u tako kratkom vremenu. Trenutno u klubu trenira 100-tinjak djece, znači što djece što seniora. Isto moramo napomenuti da u klubu isto trenira 3 djevojčice koje nastupaju za dječake u mlađim kategorijama što se tiče prvenstva i kup natjecanja. Večeras ćete vidjeti jedan prikaz vaterpola, znači naših mlađih kategorija koji znači imat će i tu jednu pripremnu utakmicu pred kup Hrvatske. A kasnije ćete vidjeti zadnje kolo, 14. kolo prve B Hrvatske vaterpolske lige između Siscije i Belvija iz Dubrovnika. Ja sam Nenad Mitić, trener vaterpolo klub Siscia. U ovom klubu sam 8 godina. Igram za juniore, čak i za seniore. Sa ovim klubom sam proputovao cijeloj Hrvatskoj, svugdje smo igrali. Bili smo i na pripremama raznim.
Igrali smo kup, sad igramo kup prvenstva vaterpolske lige, Hrvatske vaterpolske lige. Onda sad nam kreću sezone juniorske lige. Od kluba očekujem da ćemo sad biti vjerojatno bolji. Bolje ovaj klub se počeo uzdizati sada u zadnje vrijeme. Mi smo budućnost. Sad imamo mlađe vaterpoliste na kojima isto ostaje budućnost. Nadamo se da ćemo uspjeti u tome.